Poštovani džemate, draga braćo, danas prenosimo hutbu Reis ul Uleme doktora Huseina Kavazovića. Hvala Allahu, gospodaru, svjetova i vladaru sudnjega dana. Od njega milost, oprost i uputu tražimo. Koga on uputi na pravi put, sretan je. A koga u zabludi ostavi, nikoga ne može izbaviti. Allah je poslao poslanika Muhammeda a.s. s radosnom viješću svim svjetovima. Neka je blagoslov na njega i njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve ljude koji ga slijede do sudnjega dana. Prema hidžretskom kalendaru nastupio je Rebiul Evvel, mjesec u kojem je rođen vjerovjesnik Muhammed a.s. On je primjer ljudima kakvi treba da budu dobri i milostivi prema svemu što ih okružuje. Već 40,5 stoljeća islam uči čovječanstvo jedinstvenom idealu kojim treba da teži dobru. Također uči da je dobro samo po sebi lijepo. Moral i moralni odnosi izviru iz dubina tog dobra i oni su dobri za čovjeka, za društvo i sva stvorenja, živu i neživu prirodu. Allah dželešanhu čista je dobrota i ljepota. On usmjerava ljude i njihovo ponašanje. Princip lijepog u islamu sažeti u hadisu koji prenosi Muslim u svojoj zbirci, u kojoj Muhammed al-Islam kaže: Allah je lijep i voli ljepotu. Časni Kur'an nas na mnogo mjesta upućuje na ovu maksimu, kada kaže da je sve što uzvišeni Allah stvara lijepo, dobro i da je On najljepši stvoritelj. U časnom Kur'anu se kaže: Allah je onaj koji sve savršeno stvara. Pa neka je uzvišen Allah najljepši stvoritelj. Kruna sklada proporcije, funkcionalnosti i ljepote čovjeka jeste opisano u časnom Kur'anu. Mi čovjeka stvaramo u skladu najljepšim. Kur'an nas također poziva u riječima: reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi. Dalje u Kur'anu stoji: o sinovi Ademovi, lijepo se obucite kada hoćete namaz obaviti. Draga braćo, nadahnuti islamom, nastajali su veliki civilizacijski i izvanredni kulturni dosezi Bošnjaka svuda gdje smo živjeli i djelovali. Uprkos velikoj destrukciji ukupnog nasljeđa i spomenika islamske kulture, i danas ostaci islamskog nasljeđa i rezultati muslimanskog duha u savremenosti snažno oplemenjuje ove prostore i čine ih posebnim. Kultura i kulturna baština odraz su ukupnosti života. U kulturi se manifestira ono što jedan narod jeste, njegov duh, karakter, navike i sve ostalo. Naša islamska kultura je bogata, slojevita i specifična. Bošnjačko kulturno nasljeđe, snažno određeno islamom, veliki je miraz uma i truda mnogobrojnih vrhunskih učenjaka, pronicljive uleme, šejhul islama, velikih državnika, raskošnih umjetnika, arhitekta i književnika. S kraja 16. i početkom 17. stoljeća desila se naša afirmacija, kada su naši ljudi činili sami vrh intelektualne elite, tada najveće i najmoćnije imperije na svijetu. To je vrijeme dominacije velikih Bošnjaka, vezira, velikog broja vezira nižeg ranga i namjesnika koji su operativno i konceptualno vodili globalne procese i upravljali svjetskom historijom.
Prisjetimo se da je Safvet Beg Bašagić naveo imena preko 680 Bošnjaka istaknutih u različitim sferama u carstvu. Mehmed Hanđić predstavio više od 200 učenjaka i pjesnika. Hazim Šabanović više stotina književnika na orientalnim jezicima. A u leksikonu bošnjačke uleme navode se biografije 1859 alima, među kojima i dvojice šejhul islama, Mustafe Efendije Balića iz Foče i Mehmeda Refika Efendije Hadžavdića iz Rogatice. Iako smo bili izloženi nepojmljivoj destrukciji i genocidu, nismo uzvraćali. Naprotiv, spašavali smo i svoje i tuđe graditeljstvo, duhovno i intelektualno nasljeđe, štitili svoje komšije i pokazali vrhunska djela čovjekoljublja. Draga braćo, jedan veliki i značajan dio te naše velike kulturne baštine, slavne prošlosti i produktivne sadašnjosti možemo vidjeti i spoznati ukoliko podsjetimo veliku izložbu u Sarajevu pod nazivom Pod nebom vedre vjere, Islam i Evropa u iskustvu Bosne. Izložba će trajati od 10. oktobra do 18. novembra. Na njoj će se na sveobuhvatan način prikazati višestoljetno iskustvo Islama i Bošnjaka u kulturnom, naučnom i javnom životu Evrope, predstavlja naše važne doprinose u različitim oblicima djelovanja, doprinos razvoju Bosne i Hercegovine, prezentira islamska umjetnost i umjetničke forme, sadržaji i izrazi inspirirani islamskim osjećajima i razumijevanjem lijepog, te pokazuje kultura islama u Bosni i Hercegovini. To je mjesto susreta naše prošlosti i sadašnjosti, onoga što smo bili, što jesmo i čemu težimo. Učimo sami o sebi ono što jesmo, umjesto da nas drugi uče ono što oni misle da jesmo. Zato i treba da odemo i pogledamo ovu jedinstvenu istinu o nama. Draga braćo, Kur'an na više mjesta poziva muslimane da putuju po svijetu i vide šta je ostalo iza onih koji su prije živjeli i da od njih pouku uzmu. Cilj i svrha ovih poziva jeste uzimanje pouke i poruke iz onoga što je bilo i što se desilo. I mi moramo da naučimo iz naše prošlosti o onome što je u njoj bilo teško, ali i onome što je zalog našeg ponosa i opstanka, i da tu tražimo inspiraciju za velika djela i jačanje našeg zajedništva i identiteta. Otkrijmo snagu našeg nasljeđa, prepoznajmo ga i iznova afirmirajmo kao kulturnu vrijednost najvišeg ranga. Neka mjesec rođenja našeg pejgambera bude u znaku tog našeg truda. Neka radosna vijest koja se u ovom mjesecu obilježava bude i nama inspiracija da budemo ponosni na sebe, svoje dostojanstvo i velika kulturna, civilizacijska i svaka druga dostignuća. Neka uzvišeni nam pomogne da u svim našim postupcima budemo uzoriti ljudi, dobri i milostivi prema svim svjetovima, kako nas je učio najbolji od nas, Muhammed alejhi selam. Amin.